Direktor dječjeg centra Bubamara Vanja Jugović istakla je da svake godine kada ispraćaju pred školce miješaju se dvojaka osjećanja i radosti i tuge jer ostaju bez jedne kvalitetne generacije. Poželjala je pred školcima uspješno školovanje koje će početi u septembru. Večeras ispraćamo još jednu generaciju naših predškolaca javne ustanove Dječji centar Bubamara, njih ukupno 85, koji su vrijeme proteklo proveli u 4 vaspitno-obrazovne grupe, 3 u Palama i jedna, odnosno imamo 4 ptičice iz Mokrog. Ovo je za nas jedan veoma važan i važna je manifestacija, važna je kako za vaspitače, tako i za roditelje, a najvažnija mislim za ove mališane koji će večeras pokušati da nizom plesnih koreografija, recitacija, zatim igrokaza, skečeva i folklora pokaže šta su to sve u vrtiću naučili i na najbolji i najljepši način se, da kažemo, rastenu od vrtića. Ono što moram da istaknem jeste da je ovo po prvi put u istoriji naše ustanove da imamo ovoliko predškolaca, što nam govori da naša politika lokalne zajednice pronatalitetna u svakom slučaju ide u pravom pravcu. Veoma mi je drago što se roditelji opredjeljuju i za treće pa i četvrto dijete, a sve u stvari ovaj upis koji nam je upravo se završio govori da smo mi jedna mlada lokalna zajednica i da je puna mladih ljudi koji vode računa o pronatalitetu ove države i naravno porodice uopšte. Na priredbi pod sloganom Od vrtića do odraslog bića, mališani vrtića Bubamara sa svojim vaspitačicama priredili su bogat zabavni program koji se sastojao od pjesme, igre, glume i recitacija. Biti đak prvak nije mala stvar, dobili smo knjige, među njima i bukvar. Učiću vrijedno i steći znanje, to ipak nije malo zvanje. U školi učimo da pišemo i brojimo, a najbitnije je da se međusobno volimo. Škola čeka, moram poći da usvajam nova znanja. Učenja će sada biti mnogo više od igranja. Al ne tuguj, moj vrtiću, doći će ti djeca nova, a sjećanje baš na mene, nek ti čuva pjesma ova. Draga vaspitačice, zdravo, idem da postanem đače. Prvi razred odoh pravo, prepun sreći skačim. Radim se v školi, novi znanja hitam, vrtić mnogo volim, pa hoću da pitam. Mališani vrtića Bubamara, odnosno sada već đaci prvaci, školovanje će nastaviti u septembru u nekoj od osnovnih škola na području opštine Pale.